vám za pozornosť poznáme, ktorý žije, či kráľuje, čo viete, nie Boha. Amen. Boj sa nás svätý Josipe. Na toho strhu postane obešťané v Kristovi. Povolím si. Ten se po svätý Josipe kľudne čemu u svojej nevoli. Za ľubav, koja ten se oskrňala mienicom i Bogorodicom vezala, za počinskú ľubav, kojom si vedujem jedne Isusa, smierne molimo na vášinu, koju je Isus Hrist svojom krvom odkúpio, milostivo povedašu temu pomoć mi pečeš našoj nevoli svojom moći. Oskrbni čuvar božanske obitelji brani, podar nam potomstvo Isusa Hrista. Ne daj predradni oče da nas pokuže zabudati pokvarenost. Budi nam s neba milostivo pomoć, o naš javni zaštitniče, u borbi s vašom vidim. Pa kao što si nekad izbavio djete Isusa, izdajeće pobijem života, tako i sada pravi svetu crku Božiju od svih zasjeda nebijateljskih, te nas svakoga pojedino krajem uzim od svoje okrije, da uzmognemo po tvojom uzoru i tvojoj pomoći sve doživjeti, lažno preminuti i u nebu vječno blaženstvo zadobiti. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, svijeti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Na početku ovog svetomisnog slavlja najiskrenije pozdravljamo ovdje s nama evo nazočnoga patra Matu Anića, ravnatelja Radio Marije, koji je danas ovdje s nama, koji će nam uputiti nekoliko riječi iz Svetoga Evanđelja, a i obavijesti Svete Radio Marije, kao što smo to i najavili u prošlu nedjelju. Pozdravljam sve vas nazočne koji ste došli na ovu svetu misu, a posebno sve slušatelje Radio Marije, dobrodošli na ovo svetomisno slavlje. Na početku ćemo se iskreno pred Gospodinom pokajati za sve svoje grijehe, sve svoje propuste, mane koje smo učinili i prema Bogu i prema bližnjemu, da bismo dostojno slavili ovu svetu misu. Ispovjedam se. Bogu svemu dušenu i vama braćo, da se griješi prvo mnogo, mišlju, riječu, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh, zato molim blaženu Mariju vas za djevicu, sve anđele i svete i vas braćo, da se molite s nami Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Christ, be with us.
Pomolimo se. Svemogući i milosrdni Bože, dohitimo u susret Tvome Sinu, daj da nas zemaljske obveze i brige ne smetu. Nebeska mudrost Tvoje riječi neka nas uvede u zajedništvo njegove sudbine. O Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje jedinstvo Duha Svetoga, Bog po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige proroka Baruha. Skini Jeruzaleme haljinu tugovanja i nesreće, odjeni se zauvijek ljepotom slave Božije, ogrni se plaštem Božije pravednosti, stavi na glavu vijenac slave vječnoga, jer Bog će pokazati sjaj tvoj svemu pod nebom i zasagrati dati ime. Mir pravednosti i slava bogoljubnosti. Ustani, Jeruzaleme, stani na visoko i obazri se na istok. Pogledaj. Djeca se tvoja sabiru od istoka do zapada na zapovjed svetoga, raduju se što je se spomenuo Bog. Otišli su od tebe pješice, vodio ih neprijatelj, a gled, Bog ih tebi vraća našenu slavlju kao djecu kraljevsku. I naredi Bog, neka se snize sve visoke gore i vječne klisure. Nek se doline ispune i poravna zemlja, da Izrael čvrsto kroči u sjaju slave Božije. A šume i sva stabla mirisna činit će sjenu Izraelu po Božjoj zapovjedi, jer Bog će voditi Izraela u radosti, svjetlom svoje slave, prateć ga milosrđem svojim i pravilnošću. Riječ je Gospodnja. Bogu hvala. Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Filipljanima. Braćo, uvijek se u svakoj molitvi za vas radošću molim zbog vašeg udjela u evanđelju. Od onoga prvog dana sve do sada uvjeren u ovo. Onaj koji odpočeje u vama dobro djelo, dovršit će ga do dana Krista Isusa. Bog mi je doista svjedok koliko žudim za svima vama srcem Isusa Krista. I molim za ovo, da ljubav vaša sve više i više raste u spoznanju i potpunom pronicanju, te mognete prosuditi što je najbolje da budete čisti i besprijekorni za dan Krista, puni ploda pravednosti po Isusu Kristu, na slavu i hvalu Božju. Riječ je Gospodnja. Thank you.
Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje svetog evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. 15. godine vladanja cara Tiberija, dok je upravitelj Judeje bio Poncije Pilat, tetrah Galileje Herod, a njegov brat Filip, tetrah Itureje iz zemlje Trakoniditske i Lizanije, tetrah Abilene, za velikog svećenika Ane i Kajfe dođe riječ Božja Ivanu, sinu Zakarinu, u pustini. On obiđe svu okolicu Jordansku, propovijedajući obraćeničko krštenje na otpuštenje grijeha, kao što je pisano u knjizi Besjeda Izaije proroka. Glas viče u pustini, pripravite put Gospodinu, poravnite mu staze. Svaka dolina nek se ispuni, svaka gora i brežuljak neka se slegne. Što je krivudavo, neka se izravna, a hrapavi putovi neka se izglade. I svako će tijelo vidjeti spasenje Bože. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Izvolite sjesti. Na početku odmah da se zahvalim župi u Gordanu i vašoj župi u zajednici što ste danas primili, ugostili Radio Mariju. Osim moje malenkosti, tu su još tri djelatnika, Dario, Petar i Dražen, svi sa svojim službama na Radio Mariju. Nešto ćemo reći o Radio Mariji, zašto smo mi ovdje danas, kakav je njezin identitet i poslanje, ali prije toga da se kratko osvrnemo i na današnju poruku čitanja. Obično psala ne dotičemo, nego ova tri čitanja, knjiga prva, knjiga druga, odnosno Novi Zavet i Evanđelje. Evo sažetak, barem prema nekom mome izboru, knjiga Barukova govori o velikom povratku izabranoga naroda iz izgnanstva. Taj će izabrani narod, da bi se vratio u svoju obećanu domovinu, zemlju, morati proći kroz pustinju, a već je u izgnanstvu bio, kao i dio vas. Više puse pitamo čemu nešto, zašto se meni u životu nešto dogodilo. I ne znamo uvijek odgovor na to pitanje. Što više, više put ne znamo nego što znamo zašto se nešto dogodilo. To pitanje zna jako se dobiti. I stalno se muče zašto se meni ovo dogodilo. Ili zašto mi se događa to što mi se sad događa, zašto prolazim kroz ovo što sada prolazim. Ne mislim da dajem cjelovite odgovore, nego samo jednu misao. Možda nekad nije ni potrebno imati odgovor na takva pitanja. Radije iskoristimo stanje u kojem jesmo. Židovi su se mogli pitati šta mi radimo iz nas, zašto prolazim kroz pustinju. A trebalo je sve to. I proći, otići u izgnanstvo i proći kroz pustinju. Da bi oni sazreli i da bi bili pripravni na susret sa Gospodom. Nevolje naše živote, križe, mi bismo tako rado da ih nemo u životu. Ne znamo im često smisao. A zar nije nevolja ta ona koja skoro redovito čovjeka privede Bogu? A volja, to jest onda kad nam ide, obično se tada nekako udaljimo od Boga. Premalo znamo zahvaljivati. U dobru premalo zahvaljujemo. I možda i zato nekad Bog pripušta to zlo i nevolje našu životu da mu se vratimo. Da zaključi, pustinja naša života, nevolje naše živote, križevi naše životne, oni su nama redovito i mi bar treba biti most do Boga. Dođi kroz svoju nevolju, priđi mi, približi se Bogu. Nemoj zbog nevolje biti na distanci od Boga i zatvoriti se u svoj križ, onda si potonuo, onda toneš u malodušnost i onda je sve teže. Pavo u poslanici Filipljanima kaže, govori svojim Filipljanima, piše dakle poslanicu i vjeruje da će Bog dovršiti djelo koje je započeo. Bog nijedno djelo koje je započeo neće ne dovršiti. Bog će svako djelo u nama i s nama i sa ljudskim rodom dovršiti. Bog nije nemoćan. Bog nije ograničen da je nešto započeo i sad više ne zna šta će s ovim čovjekom koji te stvorio, nije mi ni zašto. Bog sa svakim od nas zna što hoće. Zna na što nas poziva i kako pojedinca, tako i cijeli ljudski rod.
I ne samo da zna, on će završiti što je započeo. I sa mnom i s tobom, ako mu se otvorimo. A i ako mu se ne otvorimo, on će završiti sa cijelinom, sa ljudskim rodom. I u tom dovršetku on je tako dobar, savršen, želi surađivati s nama. Kako je lijepo kad roditelj zna dijete pripremati za život i dijeli već s njime neku odgovornost i zadatke, povjerava njemu da on prema svojoj dobi polagano bude pripravan za zadaću koja ga u životu čeka. To bude samostalan. Tako je Bog s nama. Bog s nama želi surađivati u našem dovršenju. Jer smo ljudi, jer smo slobodna djeca, smo razumni ljudi, bića, dakle nismo robovi, nismo slijepi, nismo bez razuma, bez slobode. I Pavao kaže ovdje, moli za svoju zajednicu, da se dovrši to djelo Božje u njoj i s njom i sa svima. I mi smo pozvani na tu suradnju i molitvom, i dobrim djelom, i odricanjem, i pravednošću svojom, zauzetošću na poslu, zauzetošću u obitelji, dovršavati ono i moliti. Moliti, ne možemo samo vlastitim rukama dovršiti ono što je Bog započinje u nama, nego i molitom jer priznajem Boga većeg od sebe. Ja ti se po molitvi otvaram, ja mogu 10%, ako mogu i 10%. 90% Bog radi u životu. Blago onima od nas koji shvate da je Bog velik, da ga Bog ljubi i da se smije Bogu povjeriti i da će Bog dovršiti, a ne ja. Tako više puta strepimo zbog svoje djece. Što će od njih biti? Jadni roditelji. Tako i zna ta teskoba i briga za robiti, povjeri Bogu. Malo više Bogu. Ako se previše briniš, znači da se premalo Bogu predala. Evanđelje po Luki govori da nas nije riječ o Isusu, nego o Ivanu Krstitelju koji će pripraviti put. A vidite kako nabraja sve te povijesne likove. I sugerira, Bog ulazi u našu povijest. Bog između nas izabire i poziva čovjeka da se pripravi put Isusu. Između nas, među nama i tebe, možda u tvojoj obitelji, možda kod tvojeg prijatelja, prijateljice, Bog izabiri da po nama dođe među nas. A nije ta suradnja teška. Nije to suradnja na poslu. Šef me opteretio i dodao mi još samo više, možda će plaća biti, možda neće veća, samo još više posla dao. Ovo je slasna suradnja. Kad Bog poziva, on začini to slašću, tako da kogod je surađivao s Bogom, on ne može prestati surađivati koliko je to slasno, ukusno, radosno. Evo na tu misiju crkve Ivana, nadovezuju se Radio Marija. Ona je nastala negdje prije 35 godina, isto kad je jedan čovjek, Emanuele Ferrario, Talijan, bio u pustinji svoga života. Žena mu oboljela od teške bolesti. Dolazi u Međugorje, traži izlječenje i nije dobio izlječenje. Ona je kroz neko vrijeme umrla. A prije nego što će umrijeti, ona njemu kaže da će on biti evangelizator po čitavom svijetu. On misli, moja žena gubi se po smrti. On je biznismen bio. Mliječnu industriju imao. No ona kad je umrla, on je otvorio se Bogu, otvorio se njegove utjehi i zaželio je tu utjehu, onu utjehu koju je on dobio, iskustvo koju je on imao Boga podijeliti s drugima. I došao je na ideju, pa čekao je moj župnik, u mom mjestu ima neki mali radio koji je neiskorišten. Zašto ne bi iskoristio taj mali radio i ljudima na vještu riječ? I kaže, prvi koji su mi se počeli javljati, bili su vozači u kamionu koji putuju jadni noći u satima i tako dalje, počeli uspostaviti s njim kontakt. I on ima divni lajk, diri ima iskustvo svoga Boga. I tako malo po malo taj se radio počeo širiti po Italiji, po svijetu, danas je preko 80 i nešto postaje u čitavom svijetu. I uistinu on započeo jedno djelo, vidite, lajk, u času kad se činio da mu sve potonu, umire mu supruga, ugubi volju i smisao za života, tad se zapravo razvilo nešto sasvim nešto novo, sasvim nešto drugo. I sada ne duljim dalje, evo i Radio Marija u BiH, slavi svoje prošle godine 10 godina, dakle proširila se u Bosni i Hercegovini, imamo tu studiju u Mostaru, Sarajevu i u Međugorju, svjetske obitelji. I danas nekako u službi toga narještaja, riječi i utjehe. Spomenuo sam danas na misli, gledajte, vi ovdje sad ćete na svetu misli biti, možda će neko radim danom doći, većina neće. Kući se Bogu molite ili se ne molite. I onda, to je to manje više što mi o Bogu čujemo i razmišljamo.
Radio Marija nije zamjena za oltar, za katekezu, vjeronauči i tako dalje, nego produžena ruka svega toga. Svaki dan u svom domu možete staviti svetu misu ako ne možete da usvijete crkvu. Prenosimo svete misli, dražite mjesta, mi smo terenski rad, stalno smo na terenu, neki dan u Lijenu, iduće nedjelje u Lomnici kod Zavidovića, danas smo ovdje, prenosimo misle sa našoj župnoj zajednici, tako smo glas župne zajednice drugima i u župne zajednice drugima. Dakle, imamo ta tri studija, odakle prenosimo svetu misu, možete slušati svetu misu, imamo molitvu u ritmu dana. I ujutru u 9 molimo krunicu za bolest, usamljene, nemoćne, popodne u 4.15 za sve naše slušatelje, dobročinitelje, najveće u 21 za sve naše obitelji, imamo krunicu Božeg milosrđa, dobrih duhovnih pjesama, ovi nas mediji iz ljudi sve više, svi pričaju samo o koroni, ne znam da li kod vas, ali što je zapadnije, sam više o koroni, maknite malo tu koronu, otvorite malo duhovni radio, poslušajte malo pjesme da vas osvježi, da vas nahrani. Dakle, imamo po meni fini sadržaj nekoliko vrijednih emisija koje isto mogu hraniti našu vjeru. Sve provjerite, 89.4 MHz, provjerite šta to pati, tamo govori o istine ili nije, zatvorit će pa će opet otvoriti, naći će neku svoju omljenu emisiju ili pjesmu, ili će se uključiti u molitveni program, ne mogu sama, gubim se dok molim, nemam s kim pomoliti se, evo, možete s nama, a s nama i sa još tisuće drugih. Evo dakle, zato da sad još imao bi još toga napričati, radio naše crkve, pratimo crkveni nauk, misionarski, idemo po svom svijetu, da uhvatimo čitav svijet sa radio postajama, živimo od Božje providnosti, ko je evanđelje, ko prvi apostol? Nikakve, ovo nije nas osnovno biskup, nije nas osnovno jedan svećenik, laik. I prepustite nas Božje providnosti. Idite, osnovite se na Božju providnost i tako se širite. I tako se najbolje proširi. Onda ovaj radio je volonterski, sve se gradi praktički na volonterima. Nas par zaposleni, a deseci i stotine i milijoni u svijetu volontera koji doprinose svaki na svoj način. I ovo je radio Marijanski, njegovno Marijanski duhovnost. Evo dakle, time bi ja završio, ima tu naš Dražen na štandu, molio bi vas ako vam nije problem, uzmite letak sa sobom, ponesite, na njemu imate najosnovne informacije, ako želite biti dio naših slušatelja, obitelj, budite, ako ne, opet vam hvala, Bog vas blagoslovio. Vjerujemo jednoga Boga. Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinoga rođenoga Sina Božjega, rođenoga od Oca prijestvi vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena istovitna s Ocem, po kojime sve stvoreno, koje je na nas, ljudi, radi našega spasenja sišao s nebesa, i utjelovio se po Duhu Svetom, od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas, pod Poncijom Pilatom, učeni pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu, i uzašao na nebo u svijet iz desne Otcu, i opet će doći u slavu suditi žive i mrtve, njegovu kraljevstvu neće biti kraja, i ljuba Svetoga Gospodina i životvorca, koji izvrsni od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio o prorocima, jedan u svijetu, katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno oštenje za oštenje grijeha, i šegujem se sluče mrtvih i život budućega vijeka. Pomolimo se. Svakome čovjeku do kraja svijeta i vijeka. Gospodine,
usliši nas. Za papu, biskupe, svećenike, đakone, redovnike i redovnice, da budu glasnici radosne nade u ovom vremenu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za upravitelje naroda i država, da ne odustane od traženja pravednih rješenja koja će uroditi miru i solidarnošću, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da napreduje u svetosti pripravljajući tako put drugom dolasku Tvoga Sina, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za naše pokolje, da im oprostiš sve grijehe i propuste, te ih uvedeš u svoje nebesko kraljevstvo, molimo te. Gospodine, usliši nas. Usliši, Gospodine, ove naše prošnje koje smo ti uputili za ove liturgije, to te molimo po Kristu, Gospodinu našemu. Zajednička žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućem. Gospodine, nek nas ponizne molitve i skromni prinosi pomire s Tobom. Ne možemo se pouzdati u svoje zasluge, priteci nam u pomoć svojom milošću, po Kristu Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti, Oče svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. On je već došao, uzevši naše smrtno tijelo, ispunio pradavni Božiji naum i otvorio nam put vječnoga spasenja, da bismo, kad ponovno dođe u slavi veličanstva, napokon u očitu daru primili ono što sada kao obećano budno čekamo. Stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Thank you.
uistinu sveci gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao namuku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričasnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jednom. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta. Usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Petrom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u tom smilovanju, privedi svijetu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima nama, da zavrijedno biti sudionici vječnog života, s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim apostolom i svim svetim, sa svetim Josipom, koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Sinu Tvome. O Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi Bogu, Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo i jesmo djeca Božija, zato puni pouzdanja i smijemo moliti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zala. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gleda naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruje mir jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio uvijek s vama. Thank you.
Evo jaganca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da mi ćeš podromovati, nego samo reci riječ i otvorit će duša Gospodine, nahranio si nas duhovnim jelom, smirno te molimo o sudjelovanju u ovom tajstvu,
Nauči nas u svjetlu svoje mudrosti, zemaljskim se dobrima pravilno služiti, a za nebeskim težiti. Po Kristu, Gospodinu našem. Na koncu ovog svetog misnog slavlja, iskreno hvala Radio Mariji i svima onima koji su i svojim znanjem i trudom omogućili da iz ove naše crkve svetog Josipa Radnika Zlomanovića prenesu ovo lijepo liturgijsko slavlje uoči pripreme za naš dolazak, odnosno dolazak Krista Gospodina za njegovo rođenje. Još jedan put hvala i ravnatelju, patromatu Aniću, i nadam se da nije ovo zadnji put, nego prvi put među nama. Hvala lijepo. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru. Bogu hvala.